Radi se o velikim potrebama za radnom snagom u Hrvatskoj, prije svega u sektorima ugostiteljstva, turizma, industrije, graditeljstva. U Hrvatsku ove godine više ne možemo govoriti o ekskluzivnom dolasku radne snage iz susjednih zemalja, prije svega iz Bosne i Hercegovine i Srbije, na drugom i na trećem mjestu, odnosno na trećem i na četvrtom mjestu po zastupljenosti stranih nacionalnosti u Hrvatskoj su i Nepal i Indija. Dakle, velike su potrebe za tržištem jer jednostavno postoji jedan cijeli niz poslova gdje se među Hrvatima, hrvatskim građanima teško nalazi radne snage i poslodavci uz naravno proceduru koja uključuje i Hrvatski zavod za zapošljavanje i Ministarstvo unutarnjih poslova i komore okreću radnoj snazi tamo gdje ona postoji. To je proces koji će trebati dobro osmisliti, zato ta strategija mora biti prvi i ključni. Što će onda ona točno regulirati? Kada već imamo toliko velik broj, evo sami ste rekli da su ti trendovi veliki i očekujemo, pretpostavljam, i povećanje tog broja vrlo vjerojatno. Ona mora odgovoriti i na pitanje i iz kojih zemalja bi bilo poželjno, naravno. Vi ćete na kraju i tržište samo i gospodarski subjekti sami će, njihov legitimni interes je da se dozvole izdaju što prije. Te ljude treba uključiti ne samo u radne procese, već ih treba na neki način integrirati u hrvatsko društvo kako bi sutra eventualno dolazile i njihove obitelji. To je onda povezano i sa školskim sustavom, sa obrazovnim sustavom, sa učenjem jezika, sa njihovim socijalnim pravima. Mi smo po prvi puta možda u našoj povijesti suočeni sa ovakvim trendom koji je više manje prisutan već desetljećima u razvijenim zemljama Europske unije. Hrvatska svojom dinamičnom i sve i većom ekonomskom aktivnošću jednostavno sad iskazuje potrebu za radnom snagom, to je dobra vijest, međutim sve ove institucije moraju napraviti svoj dio posla kako bi taj proces išao i što je moguće brže, a opet kako ne bi izazivao neke druge prijepore u društvu, a vidimo u iskustvima drugih zemalja da toga ima. Dakle, jedno vrlo ozbiljno pitanje kojim mi ne samo da postavljamo ili ćemo postaviti temelje za budućnost, već ćemo stalno se propitivati u tom, na tom putu koje to još stvari trebamo popraviti kako ne bi s jedne strane dolazilo do i pretjeranog izrabljivanja, općenito izrabljivanja tih ljudi u radnom smislu kako bi ih što bolje integrirali, kako i oni ne bi s druge strane koristili izdavanje hrvatskih radnih dozvola kao prečicu za njihov ulazak na šire europsko tržište rada. Puno je tu pitanja koje se nama evo ispostavilo nakon što godinama zapravo o tom pitanju nismo ni razmišljali da ćemo se njime baviti. Kako stati?